organizacija koja je zahtjevala puno novaca, a i puno koordiniranog rada i aktivnosti. Uvođenje eura je uz članstvo u Schengenu jedan od dva strateška cilja dublje integracije u Europsku uniju. To smo željeli kad smo podijeli zahtjev za članstvo u Europskoj uniji 2003. Tu obavezu smo i preuzeli kada smo u Hrvatskom saboru potvrdili ugovor o pristupanju, kada smo na referendumu bili za članstvo u Europskoj uniji, zato smo vrlo postupno od 2017. jeseni 2018. sustavno radili na ispunjavanju ovih kriterija i sada dolazimo u fazu zaista zadnjih nekoliko mjeseci gdje se taj cilj i realizira. Mi smatramo da ćemo od članstva u Europskoj koristi, to prije svega hrvatski građani, hrvatsko gospodarstvo. Jučer je vrlo kvalitetnu i pozitivnu ocjenu o našim naporima dao gospodin Klaus Regling, koji je glavni direktor Europskog organizacijskog mehanizma, to je bio posljednji naravno korekcija unapređenja u samom smislu zakona, a to je između ostaloga da i budemo u mogućnosti koristiti benefite eurozone od samog početka pristupanja našeg članstva, recimo u segmentu koji se tiče obvezničkog tržišta. Znamo i sami da zemlje članice eurozone imaju tu jednu blagodat, a to je, nazvat ću ga kolokvijalno, kišobran Europske središnje banke i nešto što sigurno premiju rizika u očima financijskih investitora za pojedinu zemlju značajno umanjuju i smanjuju, odnosno da Europska središnja banka može takve vrijednosne papire između ostalog otkupljivati. Također, malo su dodatno precizirane odredbe o dvojnom iskazivanju cijena. Podsjetit ću vas, kao što je rečeno, od 5.9. de facto bi zapravo i de jure bi bila obveza dvojnog iskazivanja cijena. Do tog datuma između odluke vijeća, odnosno Vlade Republike Hrvatske o tečaju konverzije voluntarno, dakle ako netko želi da pače, može to napraviti i ranije, ali ta obveza dvojnog iskazivanja će krenuti od 5.9. i trajati će do kraja iduće godine. U samom zakonu su precizirane određene iznimke koje mislim da kroz javno savjetovanje i komentare koje smo dobili u javnom savjetovanju zapravo najbolje govori i pokazuje da smo zaista dobro pripremili taj teren. Tu se zahvaljujem i poslodavačkim udrugama i svima onima s kojima smo komunicirali u vrijeme pripreme samog tog zakona.